Ako letite u self-level modu, znači model će se nagnuti do 45 stupnjeva i neće se prevrniti. Znači možete lijevo, desno, naprijed, nazad, ali neće raditi flipove. Postoji, pored angle moda, horizont mod. U tom modu možete raditi flipove, ali ako nagnete i pustite palice, on će se izravnati. Ali to je za početnika korak previše. I postoji mogućnost reći da umjesto ovako nagnuto, da ide do 70 stupnjeva. To je maksimum i to se radi sa parametrom angle limit. Znači, reći ćemo da može se nagnut skoro ovako, znači naprijed, znači ne može baš ovako. I to će omogućiti brži let i neće ići toliko gore. Znači, bliže, brzo i profesionalno, a ipak sa stabilizacijom, ako se puste palice, će stabilizirati. I sad ću pokazati kako se to mijenja. Potrebno je na USB utaknuti i Betafly startati, pa ćemo to sad napraviti. Znači, spojimo USB kablom da možemo u Betaflightu podešavati. Evo ga, pokrenio sam Betaflight program. Evo vidimo, to je Chrome aplikacija i s njom možemo podešavati. Napravimo connect. Javi nam se kontroler i sad idemo u konfiguraciju. Tu nije, ispričavam se, u PID tuningu, znači tu ipak govorimo o parametrima i ovdje imamo angle limit. On je za angle i horizon mod, znači horizon je stabilizacija, ali se može okrenuti bez limita, a angle je samo 45 stupnjeva. Znači želimo pojačati na 70 stupnjeva, da kut bude osjetno jači. I ovdje, znači angle limit gdje je 55, možemo do 70, ne možemo više od 70, onda više ne može stabilizacija raditi. I stavit ćemo na maksimalno, a ako je previše, poslije ćemo smanjiti. Znači 70 je maksimum i potrebno je snimiti, save. I sad ćemo diskonektirati da provjerimo da li su parametri ostali. Znači idemo ponovo connect, idemo u konfiguraciju, točnije P-tuning, evo ponovo griješim, i provjeravamo, evo ga, angle limit je 70, dozvoljavamo jače naginjanje. I to bi bilo to da agresivnije letimo u self-levelu, znači kad budemo letili, on će umjesto 45 maksima moći do 70, a i dalje će moći držati stabilnost. Znači to je nešto kao korak za početnika nakon angla, a prije horizona, jer flipovi većini nisu potrebni, pogotovo nekom ko uživa leteći, samo bih htio malo brže. Znači 45 nudi 60, 70 na sat, pod većim kutom se može brže letiti, a ovi motori su prilično jaki. I 4S je baterija.